Evo, zahvaljujemo se Stipku na svim ovim informacijama. On je organizaciju prepustio regionalnim voditeljima, je li tako? Tako je. Koji je zadatak regionalnog voditelja? Na koji način vi organizirate svoj dio? Pa ukratko, mi organiziramo medije, klubove, pokret, satnicu do Karlovca. Pa organizirao se 70% od medija do klubova, obavijesti. Slavonija se dijeli na dvije rute, na pokret Osijek i iz Županje. Znači, obavlje će krenuti navratnije u 6 ujutro. Prva ruta ide Osijek Virvitica Kutina, druga ide Županja Požega Kutina. Tamo se spajamo i idemo za Lučko i Karlovac. Kreće se 5.5. u koliko sati? U 6 sati iz Osijeka i najvratnije u 6 sati iz Županje. Na početku Daruvar nije bio u planu, ali zbog velikog interesa ljudi, motorista, okolice, turističke zajednice i grada, smo skrenuli malu rutu za Daruvar. Evo, Martina, ti si regionalna glasnogovornica cijele ove karavane za život, bajkeri na cesti. Zbog čega ste u sve ovo uključili policiju, osim iz onih sigurnosnih razloga? Pa najviše je uključena policija iz sigurnosnih razloga, tako da oslobađa cestu kad se bude prolazilo. Znači da karavana je sigurna cijelim putem. Poruka karavane je da javnost vidi koliko nas ima na cesti, slikom i dijelom, te da se upozori na oprez na sve ostale sudionike u prometu, ali na one koji nisu samo bajkeri. Znači da se vidi koliko bajkera ima u našoj državi, te da se vodi računa da su ipak ispod tih svih odjela i ispod te sve opreme ljudi koji imaju svoje obitelji. Ujedinjeni u namjeri da žele preživjeti na cesti, a ne zaviti u crno svoje obitelji, prijatelje, znance, jer nas neko nije vidio. Brmba, ti kao bajker, koliko si već dugo na cesti, na motoru? 10 godina sam u komadu, ono, stalno na motoru. A prije sam toga ono bio povremeno onak. Nisam bio mlađi, nisam, pa sam imao motor, pa nisam, pa tako znaš ono. I što za tebe znači ova karavana? Zašto se ti uključuješ u sve to? Mislim da sam pročitao podatak da nas je 86 poginulo prošle godine. Ako uspijemo smanjiti broj poginulih motorista s ovom karavanom, između ostalih, što je Martina rekla, to bi bilo sjajno. Znaš, da skužimo ono jedno druge u prometu, kužiš ovi u autima, da skuže da smo tu, da mi skužimo njih. Znaš, da nekako bude neke solidarnosti u nekom preticanjima, u nekim, znaš, ono, situacijama, da ne bude ono, ja sam jači, pa ti moraš ono stati. Znaš, da budemo normalni ljudi. I ako ne pogine toliko kao prošle godine, to je sjajno bilo, znaš, ako uspijem. Vi ćete cijelim tim putem voziti, ako se dobro sjećam iz našeg ranijeg razgovora, između 70 i 90. Nećete prelaziti brzinu od 100 jer se ne vozi po autocesti, je li tako? Nećemo prelaziti brzinu od 100 zato što je nepropisno i zato što različitih motora će biti tamo. Cilj je da dođemo svi u isto vrijeme u Karlovac, znaš, a ne da se razvučemo. Sad neko vozi bolje, neko vozi lošije, pa bi to bilo otprilike brzina koju svi prosječni vozači, uključujući mene koji sam isto prosječni vozač, bi mogli pratiti se da bi došli negdje. Ne? Za one koji nisu bajkeri i ne znaju što je to motor, kako bi objasnili značaj ove karavane s obzirom na broj koji će ona okupiti i na različite vrste motora? Cilj je svih fela motora, ne, da bude, vjerojatno će tamo biti i čopera, i erova, i touring motora, i ne znam, dragstara, svih fela, različitih kubikaža i konjaža, i različitih ljudi. Recimo, ja sam debel i imam motor koji ide 200, ali ga ne mogu ja voziti 200, jer nisam ni naučio tako voziti, niti imam reflekse, niti, a i kilaža mi je, ono, stomak mi preteže, pa znači, ne mogu se naginjati u zavoju kako bi ja htio. A vjerujem da ima još takih nespretnih vozača koji vole voziti motore, ali nisu nešto u zavojima agresivni, znaš. Tako da bi trebali bi otprilike svi nekako voziti i paziti jedno na drugo u karavani, znaš. Ako neko zaostaje, pričekat ga, pa malo, znaš, ono, nekako, jel, ovi erovi su prežestoki, imaš onih dragstara koji ljudi polako voze ako su stariji. Ja se nadam da će biti isto i od 20 godina i od ono 55 godina na motoru.
To bi bilo sjajno. Karavana za život na kraju, ovako nekom sa strane, djeluje vrlo jednostavno. Svi krenete istovremeno i svi se nađete na jednom mjestu. Ali u biti iza svega toga jedna velika, velika organizacija. Tako je. Cilj karavane je da se u Karlovcu nađemo svi u isto vrijeme na istom mjestu, no međutim, s obzirom da to pokriva cijelu našu državu, malo je, što se tiče samih organizatora, to jest regionalnih voditelja, taj dio kompliciraniji, jer treba organizirati, znači, sve klubove, medije, policiju, hitnu, znači cijelim putem sve ono što se slučajno može desiti. Policija vas prati cijelim putem. Tako je, od samog početka, znači od svakog kraka, s obzirom da karavana ima 5 krakova, policija prati cijelim putem, znači pod rotacijom karavana je pod nadzorom i pod zaštitom policije. Kakva je ova naša slavonska ruta? Što se tiče slavonske rute, ona naime ima 2 kraka. Prvi krak ide iz Osijeka preko Našica, Slatine, Virovitice, Zdenaca, Daruvara do Kutine, gdje se spaja sa drugim krakom koji kreće iz Županje preko Slavonskog Broda, Požege, Pakraca, naravno do Kutine, gdje je planirano spajanje sa prvom karavanom i tako preko Lučkog do Zagreba. E, od Zagreba prema Karlovcu svi ostali krakovi se spajaju. Planirani dolazak u Karlovac je u 14.55. S obzirom da se karavana ne vozi po autocesti, koji način imate informacije o ovim lokalnim prometnicama? Da li su negdje radovi, jesu li neke prometnice zatvorene? Na jednom dijelu se čak zatvara i autocesta. S obzirom da je taj put jako dugačak, neke stvari ne možemo znati unaprijed. Znači, bit će cijelim putem koordinirano putem telefona, a sve ostalo ćemo morati u suradnji sa HAK-om i policijom, jer neke stvari još uvijek ne znamo kakva će situacija biti vezana za prometnice točno na taj datum. Evo za kraj još jednom riječ dajem regionalnom voditelju ove karavane. Kome se mogu javiti klubovi? Trebaju li se unaprijed javiti klubovi i svi bajkeri ili jednostavno trebaju doći na mjesto okupljališta taj dan? Pa jednostavno trebaju pratiti medije i svi klubovi bi se trebali obratiti. U gradovima će biti po jedan klub koji će ih organizirati. Znači u Virovitici će biti Kumovi, u Požegi Independent i tako sredom. Znači u svim većim gradovima će biti klubovi zaduženi za okupljanje i njima se slobodno mogu javiti, dobit će sve potrebite informacije kad, u koje vrijeme, minutažu i sve. Imate i također na Facebooku stranicu gdje se mogu saznati sve informacije? Tako, i na našoj Facebook stranici će biti, i na svim stranicama klubova će biti, i u medijima će biti. Sve u svemu, svi bajkeri, motoklubovi mogu dobiti informacije na motosceni, na našoj stranici Facebook MK Kune ili na ostalim Facebook stranicama svih većih klubova će pretpostavljam biti obavijesti o minutaži kad se kreće. Ti kao regionalni voditelj imaš li kontakt sa rutom koja kreće od Dubrovnika, ako se ne varam? Da, svi regionalni voditelji su u kontaktu svaki dan, što preko telefona, što preko mailova. Znači što zna jedan, zna svih 5, sa uključujući i organizator. Nema nikakvih tajni, spletki, znači kako informaciju dobije jedan, tako dobije i drugi, treći, četvrti i peti. Kakva je tamo kod njih organizacija? Pa pretpostavljam isto ludo i nezabrano kao i kod nas. Znači puno je motorista, puno je klubova, puno je zainteresiranih, puno tog sve ima za još za odraditi polako, ali... Osim svih sudionika u karavani, možemo pozvati i one koji se voze automobilima, oni koji su negdje bliže Karlovcu, da dođu taj dan da pogledaju cijeli taj spektakl. Što se nas tiče, mogu doći i pješaci. Znači bilo bi dobro da dođu svi, kogod je zainteresiran da dođe da vidi, da se uvjeri kakvi su vozači, tko su motoristi, sve, znači da nisu pijani, nadrogirani, istetovirani kao što se pokazuju u filmovi, nego da ima tu i odvjetnika i doktora i radnika i umirovljenika i svega. Evo i za kraj bi ovim putem zamolio sve motoriste, tko god može da se priključi 5.5. u svom gradu i da krene s nama na ovu ludu i nezabranu vožnju. Hvala vam na razgovor. Hvala vama na pozivu.